svi moji, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi jedan jako osvježavajući, pravi onako ljetni kremasti kolač sa nektarinama i sa keksima. Prije nego što se mi bacimo na posao, svakako se pretplatite na Recipeci YouTube kanal i ne zaboravite stisnuti ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci receptima. A mi sada idemo na posao. Znači ovako, ovo je kolač koji se ne peče, bit ćete jako brzo gotovi s njim, samo se morate sve namirnice pripremiti unaprijed kako bi cijeli taj postupak išao puno brže. Prije nego što krenemo raditi kremu za ovaj kolač, idemo napraviti podlogu. Podloga su nam keksi, znači pripremite si lim u kojem će stajati taj kolač, on može biti različitih dimenzija, petit ber kekse, bilo koje vrste i posudicu sa malo mlijeka. I sada kekse umačemo u mlijeko i slažemo ih jedan do drugoga kao podlogu u ovu posudu. Znači iskrojite si jednostavno, znači koliko keksa imate, ako su keksi drugačijih dimenzija uopće nema veze, samo neka budu lijepo jedan do drugoga i neka bude cijela ova površina popunjena sa keksima. To nam je podloga. Tako, podloga nam je spremna, nju se stavimo na stranu. Treba će nam nektarine, ako su malo veće 4 nektarine, ako su sitne do 5 nektarina, znači sitno ih nasickati pa neka i one budu spremne. A sljedeći korak nam je umutiti slatko vrhnje za šlag u čvrsti šlag. Znači, vrhnje ćemo miksati tako da prvo ga miksam jedno 3 minute bez šećera, znači kada se na pola onako zgusne, onda ćemo dodati šećer u prah. Tako. Slatko vrhnje umiksalo nam se u fini čvrsti šlag zajedno sa šećerom u prahu i sada ćemo toj smjesi odmah ovdje u ovom kuhinskom stroju ili ako radite mikserom običnim, onim ručnim možete, dodat ćemo kombinaciju kiselog vrhnja i čvrstog jogurta ili Millera, ako imate Millera. Znači dozvoljeno je jedno i drugo, bitna nam je ta, dajmo reći, kiselina koju dodajemo da bismo dali toj našoj kremici onako jednu posebnu notu svježine. I sada sve skupa izmiksamo. Sada ćemo ovu finu kremicu od slatkog vrhnja i svih ovih ostalih sastojaka koje smo dodali podijeliti na dva dijela, zato što ćemo u jedan dio dodavati kekse, a drugi dio će nam trebati kao naravno završni sloj preko voća. Ne morate ovo vagati, ne morate biti jako precizni, znači koliko odvojite, znači otprilike polovicu, možda čak i malo manje. E, i sad nam je ovaj dio spreman za mljevene kekse. Znači, jednostavno mljevene kekse, opet petit kekse, dodamo u ovoj smjesi i malo pomalo, ovaj put ručno, sa kuhačom lijepo te kekse umiješati. Malo pomalo svakako, kako bismo lakše to sve skupa sjedinili. Sada ovako dobivenom kremicom zajedno sa keksima idemo završiti naš kolač. Znači na ovu podlogu od keksića koji su fino ovako odstajali nanesemo ovaj dio kreme i ravnomjerno poravnamo preko cijele površine naravno. Rekla sam već na početku dok smo slagali ove kekse da možete ovaj kolač raditi u različitim veličinama limova. Znači ako imate malo manji lim od ovoga, onda će vam jednostavno kolač samo biti onako malo viši. Izgledat će možda, dajmo reći, bogatija onako ta krema. Ali ako radite u limu kakav ja ovdje koristim, onda će vam kolač biti samo malo niži. Okus se apsolutno neće promijeniti, tako da evo, to ostavljam vama na brigu u čemu ćete napraviti svoj kolač. Sada nam je na redu voće, znači nektarine koje smo ovako sitno narezali i nasickali. Znači jednostavno ih rasporediti preko ove površine, preko ove kremice sa keksima. Znači nektarine su meni ovdje opcionalne, koristim ih naravno u sezoni jer kada je sezona nektarina, onda ih je stvarno dobro iskoristiti, jer prefine su mi, obožavam nektarine, možda čak malo više nego breskve, zato što evo, jednostavno ne bi imale dlačice po sebi. I u biti za ovaj kolač bilo bi idealno da su nektarine malo mekše. Znači, ako imate neke koje su već onako malo dotrajale, slobodno stavite njih, jer jednostavno bit će onako mekše u kolaču, jer vidite i sami da ih sirove stavljamo. Ali ako su malo tvrđe, kažem, sve opcije su dozvoljene. Malo ovo voće dlanovima ovako utisnuti u kremicu. Tako. I sada nam je na redu ovaj završni sloj koji smo odvojili malo prije, znači ovaj bijeli dio kreme. Znači ovako u malim hrpicama rasporedite preko voća. U malim hrpicama jednostavno zato da bismo ga lakše razmazali preko cijele površine.
I evo ga, nakon što smo poravnali ovu kremicu gore, praktički smo gotovi. Ono što sada možete, opet modifikacije su u pitanju, ja ne bi ovo dirala više, znači kolač je gotov, možemo ga poslužiti nakon hlađenja ovako. Ali, možete gore staviti još jedan tanji sloj slatkog vrhnja, samo isključivo slatkog vrhnja, a možete i napraviti ovo. Znači, posipati cijelu površinu sa ostatkom ovog mljevenog keksića. I to je to. Ljudi dragi, mi smo sa cijelim ovim kolačem bili gotovi za, ne znam, svega 15 minuta čak sa pripremom. Evo, znači ako se sve unaprijed pripremite, bit ćete gotovi još brže. Idealan kolač kao ljetno osvježenje, znači fantastično će vas rasladiti, jako je fino, jako je osvježavajući. Morate se samo malo strpiti da on ipak onako stoji u hladnjaku, pa barem jedan sat, da se sve to skupa onako malo stisne. Nakon toga režite na ploške, poslužite. Vjerujem da će vam se svidjeti, probajte ga napraviti što prije, pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo, da li ste nešto eventualno promijenili i naravno budite uz recipeci neki sljedeći put. Bog društvo, vidimo se!